Registar emisija predstavlja teritorijalnu raspodjelu emisije date zagađujuće materije bilo svih tipova izvora zagađivanja bilo jednog tipa izvora. U registar emisija se upisuju podaci o izvorima emisija u zrak, njihovim pravnim licima i zagađujućim materijama koje izvori ispuštaju. Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na odluku o odobravanju 39.663 konvertibilne marke za nabavku usluga izrade registra emisija u zrak na području našeg kantona. Cilj bilansa i registra emisija zagađujućih materija u atmosferu treba da bude mogućnost praćenja promjene emisije u toku vremena po dijelovima kantona i da se korištenjem matematičkog modula difuzije zagađujućih materija može ocijeniti stanje promjena kvaliteta zraka na području kantona koji bi uslijedio u slučaju unošenja novih izvora zagađivanja zraka, promjene vrste goriva i tehnologije, kao i određivanje visine dimnjaka za nove izvore zagađivanja, što bi doprinijelo kvalitetnijem prostornom planiranju.